sebe ima preko 100 većih manifestacija i događanja. Surađuje s mnogim marketinškim i event agencijama kao stručna osoba i član je izvršnog odbora zaklade Ana Rukavina koja je razvila Hrvatski registar darivatelja poštane srži. U sve to, gospodin Mandić je nositelj licence TEDx Maksimir, te producent Jednokina Gradec i projekt menadžer udruge profesora Baltazara. Ali naš gost kroz temu Ne okreći se sine. Pozdravite ga srdačno. Dobar dan. Da li ste se nekada zapitali koliko vrijedi, koliko važi vaša sekunda u životu? Je li znate koliko vam vrijedi vaš prijatelj, vaša prijateljica? Ili znate koliko vrijedi jedna kap vode u životu? Ja ću danas pokušati ispričati koliko nam je važna naša budućnost. Pokušat ću vas motivirati da pokrenete svoju budućnost, pokušat ću vas motivirati da pokrenete sebe. Kada bismo najprije govorili o vremenu, tu postoje dvije definicije, oba dvije su onako simpatične svakome na svoj način, neka fizičarima, neka teoretičarima, neka meteorolozima, neka nama ljudima onako s prizemlja, ali generalno gledamo ono o čemu znamo da uvijek govorimo o toj jednoj sekundi. Ta jedna sekunda u životu je u stvari ono što nas pokreće, ono što nas motivira da krećemo dalje. Mi težimo za tom sekundom. Kada bismo govorili dalje o definiciji vremena, onda bismo najprije vjerojatno spomenuli prošlost. Zašto prošlost? Pa nekako prošlost je ona koja nas definira. Ovo su samo neke od stvari koje se nalaze na Wikipedijinim stranicama koje možete pogledati, pročitati. No međutim, meni je možda najinteresantnija, opa, malo smo otišli napred, jel? Malo me u stvari zezza ova priča kad imamo ovoga drugačije ovdje. Najprije u stvari nam je najbitnije ovo na kraju. Zašto? Bitno nam je jer u stvari ne znamo kako bismo definirali tu prošlost. Kada je u stvari postala prošlost, kada je nastala prošlost. Prošlost je nastala malo prije na pauzi. Prošlost je nastala kada ste dolazili ovamo. Prošlost je bila ujutro kada ste doručkovali. I onda smo krenuli prema nekakvoj našoj sadašnjosti i ta sadašnjost isto tako je nešto u čemu najviše u stvari uživamo. Uživamo u onome trenutku kada smo došli na ovaj TEDx, uživamo u svemu onome što se događa upravo sada ovdje oko nas, uživamo u svemu onome što će slijediti, a slijedit će u stvari budućnost. Budućnost je nešto čemu težimo, budućnost je nešto što želimo, budućnost je nešto što nas pogoni svakodnevno. Ta naša sekunda, taj naš prijatelj, ta naša kapljica vode nas tjera da idemo dalje. Sad moram se malo okrenuti ovamo jer u stvari ne znam ovoga, što se ovoga svašta događa ovdje od draga iza mene, jer je malo drugačije različito ovdje. Ovo su nekakve brojke. Što za vas te brojke znače? Ovoga trenutka ništa. Te brojke su svuda oko nas, svakoga dana. Te brojke su u toj kapljici vode, u toj sekundi, u tim prijateljima. One se množe, nekih je više, nekih je manje. Vidite da imamo jedinice, trojke, tisućice, deset tisućice i tako dalje. Ali ako dodamo tim brojkama nekakav tekst, onda nas taj tekst u prošlosti u stvari fascinira. U stvari nas tjera da u sadašnjosti brinemo brigu o tome što ćemo učiniti za svoju budućnost, što ćemo učiniti za budućnost naše planete, što ćemo učiniti za budućnost svih nas okolo sebe. Nismo tu bitni i važni samo mi, tu smo bitni svi zajedno. Ovo su naše sekunde, ovo su naše brojke koje nas dobrim dijelom fasciniraju, šokiraju, iznenađuju, ali i motiviraju. Kad kažem motiviraju, onda je možda motivacija kako trebamo danas, sutra, jedna od ovih koje sam ja evo ovdje napisao. Neka je za znanje, neka je za rad,
neka je za zabavu, možda će neko reći nekome i za seks, jel? No, sve to skupa tjera nas da si postavimo nekakva pitanja. Nekakva pitanja koja će nam u stvari dati onaj pravi odgovor što mi doista želimo u budućnosti. Što želimo i kakav svijet želimo, kakvu budućnost želimo svi ovdje okolo sebe. Želimo li neke ideje koje ćemo čuti danas ovdje pretvoriti u stvarnost, u budućnosti, pretvoriti ih u sadašnjost. Pa se pitamo tako, šta ću sutra jesti? Hoćemo li možda upoznati nekoga zanimljivoga danas ovdje? Jesmo li možda odlučili sjesti ovoga puta kraj nekoga drugoga, a ne sjediti sa svojim prijateljima s kojima smo došli ovdje? Možda bi bilo interesantno i zanimljivo upoznati nekoga i to je naša budućnost. Sve to skupa naravno vodi ka nekom uspjehu, uspjehu naše budućnosti gdje se naravno nalaze i brojne prepreke. Te prepreke znaju biti često simpatične, ali znaju biti i naporne, znaju biti čudne, znaju biti teške, znaju biti i nepremostive. Ma ne, nema nepremostivih, vjerujte mi da nema nepremostivih. Ako bolje razmislite, za svaki problem postoji rješenje. Svako rješenje treba samo potražiti, treba biti dovoljno uporan, treba biti dovoljno motiviran, dovoljno fokusiran i do tog rješenja možemo doista doći. Ovo su sve stvari koje nas dovode u stvari do tog pitanja kako ćemo mi potrošiti svoju sekundu od jučer koju smo zaradili danas i kako ćemo uložiti i stvoriti svoju budućnost. Ljudi koji su stvarali našu sadašnjost, ali i ljudi koji su stvorili dobar dio naše prošlosti, ali i ljudi, vjerujte mi, koji su uvelike utjecali na našu budućnost, su ljudi koje danas nazivamo vizionarima. Ljudi koji često govore i na TED konferencijama, ali ti ljudi su i ovdje među nama. Ma znate šta, ti ljudi ste u stvari svako od vas. Samo bolje razmislite i shvatit ćete kada pogledate što su rekli neki od možda najvećih ljudi, klik, pa kaže neće, pa klik, pa neće, pa tehnika kaže. Ovo je najgora noćna mora, naravno, jednog govornika, kad se dogodi ovako da mu budućnost stane. Ja nisam očito dovoljno jako želio svoju budućnost, ali ovo su samo neke od motivacijskih poruka koje često nalazimo na internetu. Često nas motiviraju, često nam traže nekakvu našu poveznicu sa budućnošću. Često nam daju poticaj, često nam daju upravo onu motivaciju o kojoj smo pričali. Sve su to naravno nekakve poruke o kojima možemo govoriti na način da se ne bojimo. Ovdje kaže, treba se možda ne bojati budućnosti. Ja vjerujem da se nitko od vas ne boji budućnosti jer u stvari ne zna kakva je ona. E, tu sam vas čekao. Treba u stvari svoju budućnost planirati. Treba svoju budućnost što je moguće više usmjeriti i voditi je ka onome cilju kakav si sami postavite. Postavite si svoju viziju, postavite si svoj cilj, makar koliko on veliki ili mali bio. Nekome će to možda biti da sutra mora otići na groblje ili na misu, nekome će to biti da u ponedjeljak mora platiti račune, ali nekome će možda biti i nekakva velika stvar da evo sagradi možda pasivnu kuću. Ljudi koji nas motiviraju su velikani. Ljudi koji se često sjećamo, neki od njih su među nama, neki od njih su živi, neki od njih ostavljaju doista velike, velike tragove u povijesti, ne bi li utjecali upravo na našu budućnost. Naravno, preko naše sadašnjosti. Sadašnjost je u stvari samo poveznica između prošlosti i budućnosti. Mi smo ti koji možemo kreirati budućnost, mi smo ti koji moramo kreirati budućnost i mi smo ti koji moramo učiniti sve da naša budućnost bude sigurna, da bude stabilna i da svi ovi ljudi koji su činili već nešto u našoj prošlosti ostanu doista velikani.
osnovno ljudi koji su nas motivirali, osnovno ljudi koji su nam pružili dobar put i utrli dobar put da mi krenemo na bolje. Danas smo dosta onako nemotivirani, danas tražimo nekakav svoj put u tu svijetlu budućnost o kojoj stalno pričamo, svi govorimo bit će sutra bolje, ma klinac, sami smo si tome krivi. Vrlo jednostavna stvar, ako učinimo danas nešto dobro, da i našoj okolini bude dobro, sutra će i nama biti dobro. Stvar i riječ koja to povezuje se zove zajedno. To je vrlo jednostavno. Zajedno možemo učiniti velike stvari. Čuli ste tu riječ i tu frazu puno puta. Ali da li to činimo, ne činimo. Trudimo se podijeliti što je moguće više sa različitim situacijama koje danas utječu na nas, no međutim, ja nekako vjerujem da je upravo ovaj čovjek rekao sve. Budućnost počinje danas, ne sutra. To znači danas upoznajte nekog novog. Nemojte otići odavdje da niste upoznali nekoga novoga, vjerujte mi, možda je baš to osoba koja će vam promijeniti život ili vas potaknuti na nešto drugo. Ja jednako tako vjerujem i u čovjeka koji slijedi, koji je rekao, kaže, svako će biti slavan 15 minuta, evo ovo je mojih 15 minuta slave. Vidite, doživio sam ih. Prema tome čovjek je bio u pravu. Rekao je to davno prije, utjecao je na moju budućnost. Sljedeći čovjek koji je utjecao na moju budućnost je jednako tako velikan svjetske animacije, svjetske zabave, Walt Disney. Čovjek koji je zaradio milijarde na sekundi. Sekundi animiranih filmova. Sekundi koja je mnoge od vas odgojila, mnoge od vas učinila boljim ljudima upravo kroz gledanje crtanih filmova. I zato dozvolite mi da vas pozovem u tu svjetliju budućnost, dozvolite da svi zajedno kreiramo tu budućnost, a meni dozvolite da se ja vratim u svoju budućnost. Toliko od mene, hvala.